Assalamu alaikum, dragi ljubitelji sahata. Ovaj put želim da vam predstavim dio naše kolekcije na temu kuhinja. Zašto? Zato što su neki urađeni na predmetima koji pripadaju kuhinji, odnosno kuhinskim predmetima, a na nekima su naslikani motivi iz kuhinje. Da biste malo bolje vidjeli to, ja ću vam predstaviti jedan po jedan. Ovaj sahat, vidite, on je u boji kahve, a na njemu je i šolja sa kahvom. Na tacni i na njegovoj ploči vidite nesamljevena zrna kahve. Baš dobar pogled ujutru uz jutarnju kahvu. Dalje, iznad njega je sahat koji je napravljen u obliku jednog tanjira kuhinskog, velikog, keramičkog, jarko crvene boje, a do njega lijevo je sahat koji je meni posebno drag i to je poklon od mojih unuka koji su dolazili 2011. godine sa svojim roditeljima i donijeli mi ovaj sahat na jednoj keramičkoj pločici. Danas su to već odrasli momci, jedan je student, jedan je srednjoškolac i bez obzira što liči malo na falu, ali moram reći da su to veoma dobri momci, solidni, bez ikakvih problema. Dalje lijevo od njih je sahat koji je nedavno došao, koji je Adnan donio i on je napravljen u obliku kahvene šolje na tasni, gdje je napravljena čak imitacija i pare koja izlazi iz te šolje, što znači da bi u njoj trebala biti vrela kahva i da se treba malo pripaziti. Dalje, opet lijevo od ovog sahata je sahat napravljen na jednom keramičkom ibričiću u kojem se kuha čaj, vjerovatno, zato što ovdje gore stoji te, a ispred je šolja sa kahvom i tanjir sa kolačićima. Zanimljivo, vrlo i lijepo, ne samo zanimljivo, nego i lijepo. Dalje, lijevo, još lijevo, sad ću morati malo to da udaljim, da se to vidi u cijelini, je sahat napravljen u tavi. Evo vidite, to je ovaj sahat. I napravljen je baš detaljno. Vidite, recimo u tavi je jaje na oko, kazaljka koja pokazuje minute je u obliku noža, kazaljka koja pokazuje sahate je u obliku viljuške i to je baš onako sve vjerno prikazano, drška, sve. Obilježeni su lijepo sahati, vidite 12, 3 i tako dalje. Dobro, dalje, lijevo još, znači krajnje lijevo, je sahat koji ima puno pribora kuhinskog na sebi. Vidite ovdje je kašika, mutilica, ispod ovog sahata je sahat koji je napravljen na dasci za
meso. Jednostavno, može i za druge stvari, ali ja mislim da je prvenstveno namijenjena daska za meso i to od vrlo kvalitetnog drveta je napravljena, ali je napravljen sahat smješten na keramičku pločicu, vidite ovdje. Ovaj. Dalje, desno od njega je ponovo sahat na dasci, također najčešće za meso ili za picu. Ovo je praktično sahat napravljen povodom 30-godišnjice jedne veleprodaje pice. Evo ovdje dolje piše, doduše piše na švedskom, ali piše uglavnom, evo vidite ovdje, Pizza Grossiste AB, akcijebolag i 30-godišnjica. Dalje, lijevo, odnosno, desno, je također jedan lijep sahat urađen na drvetu sa dosta motiva kuhinjskih. Flaše, čaše, jelo, pribor za jelo, supa, voće i tako dalje. To je znači baš lijepo oslikano, znači nije baš nikakva imitacija, nego je baš sve lijepo naslikano. Eto, dragi ljubitelji, ja ću vam pružiti još jedan pogled na ovo sve i nadam se da će vam se ovo sve svidjeti. Ja vas lijepo pozdravljam. Evo me supruga zove na večeru, pa uživajte do sljedećeg viđenja. Hvala vam lijepa i svako dobro vam želim.